A kako stres oko početka školske godine umanjiti i za roditelje i za učenike, provjerit ćemo uživo. Zorana, koji su onda savjeti stručnjaka? Pa ono što kažu stručnjaci je da je povratak u školske klupe redovan, uobičajan proces i tako se treba i ponašati. Više o svemu razgovaram s Danijelem Miloševićem iz Centra za zdravlje mladih. Dobar vam dan. Evo, povratak u školske klupe nakon ljetnih praznika, znači povratak obvezama. Kako se zapravo ponovno vratiti u taj ritam, kako se prilagoditi? Dobar dan. Zapravo povratak nakon neke duge ljetne stanke u školske obveze zapravo ne prati samo djecu koja se vraćaju u školu, nego i njihove roditelje i nastavnike, i možemo to promatrati iz više različitih razina kako je sad to teško i što nam zapravo treba. Pa evo, ja ću se poslužiti primjerom odraslih. Svaka odrasla osoba zna da kad se vraćala s godišnjeg ili s nekog duljeg odmora, joj je trebalo neko vrijeme da se uhoda u posao, da se pozdravi s kolegama, da zapravo nakon neke stanke ponovno uđe u neki ritam. I zna da je za tu prilagodbu išlo je postepeno nekako cijela ta prilagodba. Isto je tako i s djecom. Djeca po povratku u školu postepeno se vraćaju u školske obveze, pozdravljaju se s učiteljima, sa svojim prijateljima, vraćaju se na van nastavne aktivnosti i zapravo svemu tome im je nekako potrebno dati prostora, ali im biti podrška i ohrabriti ih u tom procesu, jer djeca znaju imati brojne brige. Pa najvažniji neki savjet bi bio da se s djecom onda razgovara. Velika promjena je ovo za prvašiće, ali učenike petih razreda, učenike koji upisuju prvi razred srednje škole, jer oni se sad nalaze u potpuno novom okruženju. Kako se zapravo nositi s tim? Ono što je jako važno, posebice kod učenika koji, ne znam, prelaze iz jedne razvojne razine u drugu ili iz jednog razreda u drugi, je da zapravo imamo povjerenja u njih da kako su uspješno sladala sve prethodne stadije, tako će uspješno moći sladati i ovaj stadij. I važno je da im tu isto damo puno prostora, ohrabrenja, podrške i da ih pitamo, pa kako vam je u školi, što vam se čini teško, što vam je lako, gdje vas možemo podržati. I zapravo da djeci pošaljemo tu poruku da je okej, da im je i teško, da smo uz njih, da im zapravo na tom putu mi budemo oslonac kao odrasli ljudi, kao profesori, kao roditelji, da smo tu za njih. A ako primijetimo da dijete i nakon naše podrške i nekog zapravo angažmana i dalje pokazuje znakove da mu je izrazito teško, onda je ok potražiti i pomoć stručnjaka. Raste li onda s početkom školske godine i broj djece kojima je potrebna vaša pomoć? Definitivno bilježimo poraste javljanja klijenata u rujnu i zapravo s početkom školske, a i akademske godine kad govorimo o studentima, i djeca se javljaju s različitim poteškoćama, bilo da je to neka prolazna kriza, da su to neke smetnje u učenju koje su sad primijetili, ili jednostavno da je to neka napetost, tjeskoba, neki možda anksiozni, depresivni simptomi koji su se javili uslijed ove školske godine. Jako puno se priča o utjecaju pametnih telefona, ekrana na djecu. Koja je vaša uputa onda roditeljima? Za početak, roditelji, vodite primjerom. Jako je važno kad djeci govorimo o medijima i tehnologijama da mi sami imamo mjeru sa medijima i tehnologijama, i moje savjete, evo ovako iz prakse što mogu vidjeti, da se definitivno trebamo malo odmaknuti od toga. Recimo danas na prvi dan škole vjerujem da su brojni roditelji sa ushitom i slikali i snimali svoju djecu i zahtijevali od njih da stoje tamo ispred škole, možda i s drugom djecom koja idu s njima zajedno u razred, i u tome nema ništa loše i ne mislim da su to radili iz neke loše namjere, ali nekad je okej neke trenutke i samo doživjeti i zapravo prepusti djeci da se osjećaju i uzbuđeno i da ona nekako prođu kroz taj proces, a da smo mi tu samo s njima, a ne kroz taj neki medij mobitela, jer slike i uspomene se mogu stvarati i na druge načine, a ne samo digitalno. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, nadamo se da će uz ovakve savjete, uz ovakve upute i djeci i roditeljima se biti lakše i uspješnije, da će se moći nositi sa svim obvezama koje im donosi nova nastavna godina. Upravo tako, škola ne bi trebala biti bauk ni za koga. Hvala našoj Zorani Čičak-Kulić.